sokolarskom brzom pticom odavnina čovjek lovi. To je vrsta umijeća kako s pticom da se lovi. Suri oro jastreb kovac koriste se sokolovi. Sokolar je spretan lovac i sa znanjem i vještinom. Gramljivice on poznaje, koristi se snagom njinom. Da mu one plije love, lovne ptice njemu kruže. Oštrog vida brze spretne sokolarske ptice služe.